smo ljuti od te Paču protiv i ljudi, da ću vam vjerovali ili ne, reći neke strahove moje iz djetinjstva i nekih se još uvijek i sad bojim. Na prvom mjestu, ono kaj 100% se svi ste bojali dok ste bili mali, a to je mrak. Da, ja se još toga uvijek malo plašim. Ima prijatelj, posjetite njegov kanal, zove se Niđo Games TV. Ok? Drugi strah mi je da idem, da me uvijek me neko trebalo pratiti u krevet, da idem spavat. I to je bio drugi. Treći mi je bio da budem sam doma. Da, da budem sam doma. Vjerujem, ne, baš to. I sada četvrti mi je bio strah. A da, bio mi je strah od, znači, ako meni uvijek deda se probudio prije mene i uvijek dok sam išao dole, mislim, evo ga sam ovako, bio me je strah hoditi po stepenicama dok je dosta rano ujutro i po noći. I peti, posljednji, mi je bio strah od balona. Da. To mi je bio, mislim nisu se baš puno bojao balon, nego onih jezivih s čudnim facama i sa nekim čudovištem i tako. I to je bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se svidio, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!